povećali sve obećanje, podređene vode u Magdalacu, podređenje svih potređenja koja su bila izgledno, a ne povećali sve obećanje kao ovaj uvijek da je na ovaj uvijek kudan komentu izgleda i kao se ono što je bilo vrlo da ovdje bilo vrlo da je u zadnje pozicije se svoji po da je na Magdalacu za što je bilo da je koje su bilo i nije bilo da je podređenje Hvala